Nenade, na predavanju ste bili vrlo pričljiv i elokventan, a opet tako prirodan i ugodan predavač. Je li takav način komunikacije stvar iskustva i edukacije ili nešto drugo poput osobnosti? Pa prije svega puno hvala na komplimentima koje ste mi dali. Moram reći da je iznimno zadovoljstvo bilo biti danas ovdje i velika čast biti pozvan, biti među vama i vašim studentima. Stvar je upornosti i truda. Ulagati u svoje znanje je prilika koju svi imamo na samom početku svog života, ali ju premalo iskorištavamo. Ja sam odlučio nakon televizijske karijere sve što sam imao prodati i uložiti u fakultet koji me naučio biti jasan, koncentriran, sažet i fokusiran na ono što radim. To je put kojim sam otvorio svoju PR i marketing agenciju, to je put kojim sad radim mlade startupe i to je put kojim pokušavam ljudima pokazati da je uspješan biti zapravo sinonim za biti prisutan, biti sretan i voljeti ono što radiš. Evo, vaše predavanje je bilo izuzetno edukativno i zabavno i bili ste sjajni. Hvala puno na gostovanju. Hvala vama i nadam se da ćete me ponovno pozvati da se opet mogu družiti s ovim predivnim ljudima koji će za godinu dvije biti najveći PR stručnjaci u ovoj zemlji.